postoji li neka možda omiljena misija ako vi gledate na televiziji jadran <laughs> poteštat naravno <laughs> poštovani gledatelji želim vam dobru večer gledate prvo izdanje emisije poteštat u 2014. godini kao što smo čuli našeg splitskog gradonačelnika i on gleda poteštat uh, što drugo reči, meni je osobno drago da gospodin gradonačelnik splitski poteštat uh, je osoba koja je unijela u ovih šest mjeseci promjenu u naš grad i uh, kulturu uh, jednog konflikta zapravo je zamijenio sa kulturom dijaloga i jedne širine i pružene ruke i tu mu svaka čast nadam se da ćemo ga uh, slušati slušati kao što smo ga slušali i ugošavali u prošloj e, sezoni, tako sada i u ovoj sezoni i u ovoj godini. Eto, toliko o našoj proslavi i na neki način nekakvim efektima naše proslave desetog rođendana na televiziji koju smo gledali prošlu nedjelju. Od ove nedjelje krećemo, naravno, kao što se to i navikli u emisiji poteštati, s aktualnim gostima i s aktualnim temama. Meni je žao što je tih tema toliko puno, volio bi da, su, da ih je manje i da su vedrije. No takve su kakve su. Uh, u prvoj emisiji uh, ove godine ugošćavamo predsjednika Hrvatske demokratske zajednice, gospodina Tomislava Karamarka. Vam želim dobro večer i dobrodošli u naš studio. Dobro večer vama i vašim cijenjenim gledateljima. Eto, prilikom našeg prošlog susreta malo sam se više smijao, sad ću se malo manje smijati. Mislim da su problemi koji su zapravo uh, umeđu vremenu nastali, samo pokazuju onu priču i potvrđuju onu priču koju smo zapravo pričali prije dva, tri mjeseca u jednom malo ležernijem izdanju, a to je da će na neki način situacija, možda, eto sad se to događa, biti lošija. Mi ćemo to vidjeti tijekom emisije i prokomentirati s vama, ova najaktualnija pitanja, a naravno ono što svi zajedno sada ćemo pogledati, to je onaj naš standardni prilog koji uvijek ide na početku emisije, pa pogledamo svi zajedno. Aktualna vlada predvođena SDP-om ušla je u drugu polovicu četverogodišnjeg mandata. Predizborni nacrt Hrvatskog izlaska iz krize, popularni plan 21 koji je trebao biti tajna mapa do Hrvatskog gospodarskog ozdravljenja, nestao je bez traga. U tom dokumentu je navedeno kako će se povećati potencijal za nove investicije poreznim rasterećenjima i poreznim olakšicama. Danas ministar financija državni proračun održava na životu upravo povećanjem nameta. Ono što je nekoć bio harač, danas je nužna i neizbježna mjera spasa Hrvatske. Agresivna porezna politika je rezonska ako se porezima prikupljen kapital investira i njime se potakne gospodarstvo. Hrvatsko gospodarstvo znakove života ne pokazuje već dugo, a porezni defibrirator se koristi za održavanje statusa quo. Plan 21 je svakoj obitelji obećavao osiguranje ekonomske i socijalne sigurnosti. Danas broj nezaposlenih galopira prema šokantnom broju od 400 tisuća. Uz ove i čitav niz drugih problema, dojma smo kako vlada sve svoje resurse gura prema nekim drugim temama. Neskrivena, pristrana kampanja pred referendum o definiciji braka, čirilični natpisi u Vukovaru i Lex Perković, ono su što zaokuplja aktualnu vladu. Rezultati referenduma nisu bili po volji državnom vrhu. U Vukovaru vlada krhko stanje mira, a Zagrebački županijski sud je odlučio Josipa Perkovića izručiti Njemačkoj. Hoće li ta odluka ostati i nakon žalbenog postupka? Stupi li Perković nogom u Njemačku, tko sve neće moći mirno spavati? Vlada je pod pritiskom Njemačke priznala poraz u slučaju Lex Perković. No, to nije sve. Vlada je povukla i najavljeni zakon o porezu na nekretnine – to jest blokirao ga je sdp koalicijski partner HNS. Nakon reakcije javnosti i sindikata, povučen iz procedure i novi zakon o radu. Sud je zaustavio Jovanovićev zdravstveni odgoj, a iz nogometne močvare još uvijek zaudara. Prve dvije godine mandata aktualna vlada je potrošila na zbrajanje grijeha svojih prethodnika te na zapinjanje o vlastite prijedloge. U naredne dvije obećavaju promjene, no iz opozicijskog tabora sve se glasnije čuje izraz prijevremeni izbori. No, što u slučaju da se zaista raspišu prijevremeni izbori? Kakva je alternativa? Što najjača oporbena stranka nudi biračima? Program gospodarskog oporavka je nejasan jer je HDZ dvije godine potrošio na opravdavanja. Poruke su im političke i naginju ka potrošenim ploskulama ima li HDZ s koalicijskim partnerima dovoljno snage za rušenje vlade i, što je još važnije, oporavak Hrvatske. Pojavljuju se i neki novi igrači. Nikica Gabrić i Milan Kujundžić građanima nude opciju prezentiranu kao i HDZ i SDP su isti, mi smo drugačiji. Lokalna politika iznjedrila je novi tip političara. Gradonačelnik Metkovića radi za 3,5 tisuće kuna, zamjenici mu volontiraju. Omiški gradonačelnik prodaje službeni automobil kako bi opremio vrtić. Marijana Puljak zadaje glavobolje splitskom gradonačelniku, ali odbija priklanjanje HDZ-u. Mogu li hrvatsku politiku preuzeti moderni političari koji brišu granicu ljevog i desnog ili su to ipak samo pipci jedne od dvije dominantne hobotnice? Upitan što očekuje u 2014. godini splitski gradonačelnik Ivo Baldasar kratko je odgovorio. Probleme. Slično je i na državnoj razini tko ima rješenje. Poštovani gledatelji, gledate emisiju Potještat. Naš večerašnji gost, za one koji su se naknadno uključili je predsjednik Hrvatske mm -hmm. demokratske zajednice, gospodin Tomislav Karamarko. Gospodine Karamarko, evo, na samom početku nekakav komentar na prilog koji ste vidjeli. Pa, dobro, svatko ima pravo, dakle, na svoju ocjenu stanja, na svoju ocjenu stanja sposobnosti aktualne vlasti, za koju svi nedvojbeno već tvrdimo i svjesni smo da je nesposobna i da doista u zadnje dvije godine ništa nije učinila, odnosno da je unazadila, rekao bih gospodarski eh, Hrvatsku. Ovaj dio koji se tiče Hrvatske demokratske zajednice naprosto ne mogu prihvatiti iz jednostavnog razloga, jer je vaš gospodin kolega očito podlegao rekao bih, dominirajućem tonu koji emitiraju e, mediji, koji su režimski mediji i koji imaju jednu vrlo jednostavnu filozofiju, ali rekao bih nepoštenu filozofiju, a to je doista shvatili smo svi da SDP ne valja, da Milanović nije adekvatna osoba koja može u ovom momentu voditi hrvatsku vladu i napraviti bilo kakav kvalitetan iskorak, ali isto tako ne valja ni opozicija. Zašto? Iz jednostavnog razloga, kroz medije se pokušava provući teza o potrebi, dakle stvaranja, kreacije i na neki način ovaj, promoviranja teg, tog takozvanog trećeg puta. Treći put su otprilike Bandić, Gabrić, Orah, ne znam šta još ima, Feferon, Lješnjak i slične stvari. Međutim, to su sve, rekao bih, otpaci na ovaj onaj način od SDP-a. Dakle, sve su to nekakve ljevičarske opcije. Ono što sad mogu reći, Hrvatska demokratska zajednica ima svoj program koji će objaviti u onom momentu kad misli da je to najopotunije upravo za Hrvatsku demokratsku zajednicu. To se tiče naše nekakve stranačke taktike. Mi smo imali gospodarski forum gdje smo dali elemente, dakle, tog našeg programa, gdje smo dali glavne smjernice i gdje smo najavili vrlo, vrlo konkretne, dakle, projekte koji će biti u potpori tog našeg programa. Tako da, evo, vaš... Prilog jest u skladu i u tonu s onim što nažalost moramo čitati i gledati u režimskim medijima, a naravno ova televizija nije režimska i zato kažem, ali prilog je ispao malo takav kakav ispao, ali naravno gledajte, vrlo, vrlo smo demokratični ne, tako, i, tako, imamo tako, i razgovarat ćemo o tome tako, i možemo sa vašim kolegom tako, apsolutno razgovarati. Naravno, mi ovdje njegovimo da zapravo svi kolege imaju pravo na svoje mišljenje. Apsolutno, a mi smo apsolutno. tu večeras da to ili demantiramo ili potvrdimo. To je na nama. Ne slažem se a apsolutno. A vješti smo je, i vi. Ja. Je, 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 je. Da. E, kao što ste rekao, situacija, ja bi rado, zaista vi ste osoba s kojoj meni ugodno razgovarati, ne samo pred kamerama, nego i iza kamera. Vrlo ste ugodan čovjek. Dakle, to je prvi demanti svih tih režimskih novina koji govore da ste strog, da ste... Apsolutno, evo, iz mog a nemam zašto vam flertati jer niti sam član vaše stranke, ništa, ali zaista se ugodni sugovornik. I, uh, no, međutim, ove teme koje su ispred nas nimano nisu ugodne. Uh, nema kad smo pripremali emisiju prije nekoliko dana, kad sam kontaktirao uh, s gospođom Bebek, uh, ja sam napisao da imamo skoro 370 tisuća nezaposlenih. Mi već sada, nakon 3-4 dana, imamo preko 370 da. tisuća nezaposlenih. Ja bih vas molio da mi ocijenite trenutnu političku i gospodarsku situaciju u zemlji. Dakle, preko 370 tisuća nezaposlenih. Pa onda telefonsko zaduživanje, koliko mi se čini, 4 milijarde. 4 milijarde. E, u zadnja dva dana preko telefona Halo Bing daj mi 4 milijarde. E, što to znači? Najava pete promjene PDV-a. Što to znači? Kakva nam je gospodarska aktivnost? Kakve su nam investicije? Kakva je zapravo po pa vašem mišljenju, ali zaista pokušajmo vi koliko god možemo više biti objektivni, ideja vodilja ove sadašnje vlasti, jer to zaista narod pita. Da. Pa, dobro, toliko ste problema nabrali zapravo vašem pitanju, ali opet se sve svodi na jedno. Doista ova Vlada je u jednom konfuznom stanju. Dakle nesposobna dakle, da osmisli bilo kakav program. Dakle program 21 je umro kad je čim su došli, došli na vlast njihova gospodarska politika se svela zapravo na jednu rekao bih poreznu agresiju i išli su um, tim pokušajima rekao bih brzih efekata puniti proračun a u isto vrijeme nisu se brinuli da se razvija proizvodnja, da se, se otvore radna mjesta i da se napokon otvori prostor, slobodan prostor za kvalitetne investicije izvana, pa i unutarnje investicije, jer ima i takvih mogućnosti. Jel? Prema tome, ta politika je došla do kraja. Dakle, ja volim reći da su već davno iscijedili limun koji je već iscijeđen, oni ga dalje cijede. Jel? Treba, treba imati još jedan limun koji bi trebali vlada početi sjediti, a to su te nove vrijednosti koje je trebalo stvoriti kroz razvoj nekakve proizvodnje. Oni to nisu napravili, nisu napravili strukturne reforme, nisu napravili ništa od onog što su obećavali i tu nema velike filozofije dakle kad neko kaže ali šta ćete vi nešto specijalno pa svi se mi slažemo što treba otprilike napraviti pitanje je i problem je u kojem momentu i kako to treba sprovesti očito su skupili u vladu ljude koji naprosto nisu osposobljeni niti sposobni niti imaju iskustva da bilo šta naprave ono što je još dodatni problem ove vlade što ove svoje ove prve dvije godine ovakvog vladanja oni proglašavaju uspješnim Mislim, i to je ono što je apsurdno da su ljudi potpuno zatvoreni na ono što se zove realnost. Dakle, potpuno su zatvoreni na ono što osjećaju e, i za ono što osjećaju naši građani. Dakle, njih to zapravo i ne zanima. I volim malo to iskarikirati, ali možda zapravo i nije karikiranje, da zapravo njihov program se svodi na to da su krivicu za ostanje stanje Hrvatsku demokratsku zajednicu, su prebacuju u konačnici na razne strukture iz društva, dakle sindikate, crkvu, svađaju se s liječnicima, svađaju se s učiteljima, profesorima engleskog, ne znam šta s kim se sve ne svađaju, s potašima. Ja. I da na kraju nam premijer Milanović na svom intervju, dakle izreći jednu presmiješnu rečenicu koja je doista na rubu apsurda, kad je rekao, kad, ga, kad su ga pitali oko programa i tako dalje, on je samo završio na rečenicu rekao da ima lošu vijest za pesimiste, a to je bit će nam bolje. Jel? Dakle, mislim da ovom nije poceban komentar. E, s druge strane, ta ista vlada, koliko god je nesposobna, koliko god je aljkava, koliko god je, rekao bih, nemušta ono dijelu gdje treba kreirati nešto oko gospodarskog programa, gdje treba oslobađati potencijale naših ljudi, dakle, gdje treba smanjenjem poreznih dakle, davanja i neporeznih davanja omogućiti poduzetniku da bude poduzetnik, inicijativu treba dati ljudima koji znaju raditi, e, osloboditi ih dakle, osloboditi im e, prostor, da otvaraju radna mjesta, da zapošljavaju. Šta hoću reći? Sve kreće od poreza. Porez je ili stimulativan ili nestimulativan vi poreznog obveznika morate, rekao bih, njegovati. Vi morate omogućiti... Jel ga možete njegovati s pet promjena PDV-a? Pa naravno da ne možete, ali u isto vrijeme vi i destimulirate i ono ko želi ovaj, uložiti u Hrvatsku, ko želi investirati u Hrvatsku. Dobro, imamo sad ured za dobrodošlicu. Da, sad su se smisli, nakon što su sva prava skratili Hrvatima u dijaspori i na zemstvu, što su ih potpuno osakatili u njihovim pravima, što su im ubili volju uopće da sudjeluju u političkom i gospodarskom životu svoje domovine, sad su osnovali ured za dobrodošlicu. Ne znam ko, je, ko sjedi u tom uredu, vjerojatno Milanović i Jovanović zajedno, pa onda svakog da ih čekaju pa joj kažu Dobrodošli, a sad odite. Ako imate nešto para, ostavite. Dobrodošli, je sad. sad odite. O, o, tako da je to karikaturalno sve skupa. Je. Ipak ste me uspjeli nasmijati. Čak, <laughs> Čak i kad nisam. A sad, sad nas vlada nasmijava, pa ono, da, moramo. Da, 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 dobrodošli, doviđenje i tako da, da, ostavite novce pa odite. Je. Dobro, ali et, eto, eto, konstatirali smo, dobrodošli, doviđenje, ostavite novce, odnos, uh, porez, konstatirali smo da je HDZ za sve vjerojatne kriv zato što zemlja više nije ravna, nego je tako da je apsolutni da, da, da. krivac, e, ali recite vi meni iskreno, mislim, da iza svih tih floskula, što bi se na hrvatsko reklo ispraznica, dakle e, iza svih tih ispraznica koji idu kroz sve te medije, mene interesira i narod interesira konkretno jedna stvar e, i to je kad je Čiro ovdje bio rekao bravošine, E, mene interesira jedna stvar koju sam ja iznio a to je da je 99. kad je pokonio Franjo tužman umro, dug Hrvatske bio 4 milijarde dolara. A sada je 444, ja uopće više ne znam koliko, to niko ne zna, ja mislim 320 milijarde kuna u ovom trenutku. E, 4 milijuna ku, kuna je zaduženje bilo telefonsko. Što Miliarde, to, miliarda, ja se ispričavam milijarde. Što to znači? Ljudi se boje, pitaju hoćemo li imati za mirovine ova dva mjeseca. Dakle ljudi se egzistencijalno boje. Što je s plaćama? Da, gledajte, on, dajte on, dajte mi malo da, o tome. To su dakle ti ove, rekao bih ad hoc potezi i pokušaj spasavanja situacije u zadnji čas i krpanje tih proračunskih rupa ne bi se sljedećih dva ili tri mjeseca egzistiralo. Dakle, ovo je kupovanje nekakvih etapa dakle tijekom godine, nekakvih kvartala ne bi li se preživjelo i ne bi li se e, moglo dakle pokriti sve te troškove koje postoje, jer oni nikakve reforme nisu napravili i te troškove naprosto nisu smanjili. Jučer me je jedna novinarka pitala ovaj, a gdje biste vi smanjivali? Ja kažem, da, to je sad doista teško i odgovoriti. Teško je odgovoriti, to bi neki čarobnjaci morali odgovoriti, a takvih nema. Iz jednostavnog razloga što e, nema, nema dohodka, nema novo stvorene vrijednosti, nema novog novca, nema kapitala. Šta će se više rezati, to doista e, je njihov problem. Mi možemo o tome razmišljati, razmišljamo i pokušavamo pratiti. Međutim, morate znati jednu stvar oko ovih programa, naš program, njihov program i tako dalje. Da bih rekao da, da problemi idu se razvijaju takvom jednom geometrijskom progresijom. Da naš program danas, naš, hdz -o, ne može biti možda isti kakav će biti u svibnju, lipnju ili, ili rujnu. Zašto se? Situacija doista mijenja. Ti broji se mijenjaju. Znate, kad pitaju nas, pa za koliko biste vi snizili ovaj porez, za koliko biste vi smanjili broj ovdje ljudi, tako da, to je u ovom momentu jako teško reći. Dakle, mi imamo smjernice, mi imamo program, mi znamo što treba napraviti. Ali ovo, na decimale i neke postotke, to je jako teško jer oni urušavaju to dnevno. Da, ali mislim da da postoji pa prostor za strukturne reforme. Zapravo, ljudi Absolutno. očekuju strukturne reforme. Ja ću samo navesti jedan primjer, a to je da se zapravo za konsultacije za monetizaciju autocesta nekakvoj firmi će se dati, koliko mi se čini, 50 milijuna kuna. Ljudi sa Zagrebačkog učilišta, s nekoliko fakulteta, rekli su dajte nam za istraživanje dakle srodnih fakulteta nama 50 milijuna kuna ove godine u znanost, mi ćemo izraditi takve programe da vam neće biti potrebna ni monetizacija, ni ne znam kakva sve etizacija koja slijede. Dakle, je li se mogu zaista s malo pameti provesti strukturne reforme da nam ne, ne bude opet toliko teško koliko je sada? Ma naravno, naravno da se mogu. Pa gledajte što su oni načinili. Pa oni su zapravo povećali broj ljudi koji rade u državnom aparatu. Oni su napravili samo jednu reformu državnog aparata, to je da su istjerali sve hadezeovce iz sustava ja? i sve koji bi im sličili na hadezeovce i sve koji možda imaju prijatelje hadezeovce su tako. Pa doveli su svoje, rekao bih podobne MOMKe i mladiće iz svojih komitetskih hodnika koji doista nisu osposobljeni za ovo što trebaju, trebaju raditi. Pa pogledajte samo jedan primjer, mi smo vodili pregovore sa EU, dakle oko ulaska Hrvatske, ti su pregovori trebali šest godina, bili su vrlo teški. Ali na neki način su, i završeni su uspješno, hvala Bogu, na neki način su bila i škola za mnoge naše mlade ljude, kadrove, koji su, ajmo tako reći slikovito, naučili hodati Briselu. Danas su to neki drugi ljudi. Pa pogledajte apsurdnu situaciju, da je Hrvatska prošle godine od 1.7. do 31.12. uplatila 1,6 milijardi kuna kao onu, ajmo to nazvati, članarinu, dakle, u Europsku uniju, da je imala pravo u istom tom razdoblju e, e, povratiti sredstva u visini 3,5 milijarde kuna. Ali zašto? Bilo je potrebno pripremiti nekakve projekte, pripremati odgovarajuću dokumentaciju, osmisliti sve to skupa i taj noz bi došao u Hrvatsku. Pazite, oni nisu lipe uspjeli, odnosno eura, izvući od Evropske unije. I sad smo došli u jednu absurdnu situaciju da mi prebogata Hrvatska sa ovom presposobnom vladom zapravo financiramo Evropsku uniju koja je očito nešto loše situacije od nas. Naravno, šalim se. Dakle, jedna siromašna Hrvatska daje EU uniji novac što je u redu, jel to je dio našeg ugovora. Ali isto tako smo imali pravo povući duplo više se stava, više nego duplo oni to nisu napravili. Idemo malo na vanjsko politički plan, kad ste još spomenuli Brisel. E, idemo se malo zadržati. Znači, koje ko po vam, vašem mišljenju strateške ciljeve ova aktualna vlada ostvarila na vanjsko političkom planu, ali tu ne želim spominjati ovaj ulazak u Evropsku uniju, jer to je zapravo rezultat Naši prije svega i vaš HDZ ove vlade i konsenzusa svih politika u hrvatskoj koji je dugogodišnji i tu ne možemo prepisati baš njima nekakve lovorike oko ulaska je znamo da je jadranka kosor zaključila pregovore da su pregovori trajali najvećim dijelom za vrijeme vaše vladavine i da je to zapravo bio politički konsenzus dakle to stavimo sa strane kao neko amoreč reći djelo svih zajedno ali što je ova vlada postigla kao politički nekakav rezultat radi kojega se mi danas dobro osjećamo i bolje živimo u eu i općenito u hrvatskoj pa, ne znam da li ću vas razočarati jer to je doista razočaravajuće za sve nas e, odgovor je ništa ja? odgovor je ništa dakle oni nisu ničim u niti jednom elementu u niti jednom segmentu mi danas zapravo zahvaljujući njihovom radu ne osjećamo da smo dio eu još uvijek Jedino, dakle, pitanje putovnica, osobnih iskaznica. Pa evo, imat ćemo prednost to da se nasjeća djeca mogu škola diljem Dobre, Europe. Dobro, je, je li to znači da smo mi u nekoj vrsti izolacije, s obzirom tihe izolacije, e, s obzirom na neke naše partnere što smo sve napravili ovi šest mjeseci? Sigurno, sigurno. Ja znam sigurno, da tu otvara novo pitanje, ali sigurno, je li zaista izolacija? Je, ne, ne, sigurno ste pravo. Gledajte, ono što je apsurdno, ali što je, rekao bih, jedan instinkt tih ljudi koji su danas na vlasti, pa rekao bih i od predsjednika Republike do predsjednika vlade, članova vlade i tako dalje, jest ta jedna fascinacija i jedna, jedno okretanje, dakle jedna orijentacija prema uh, ovim nekakvim, uh, rekao bih, povezivanja unutar bivših uh, država i sa bivšim državama Jugoslavije. Ja kako tvrdim da oni to rade instiktivno. Znate, oni moraju se napokon naučiti, mi sa svim tim državama, i sa Srbijom, Bosnom i Hercegovinom, naročito, tamo, i to je domovina i hrvatskog naroda, Makedonijom, gorom sa svima želimo imati dobre odnose. I naša vlada je imala jako dobre odnose sa svim tim državama. Međutim, mi se moramo orijentirati na suradnju i na razvoj, na gospodarsku suradnju prije svega, sa državama koje sada postaju naša regija, uvjetno rečeno. A koje su to države? Doista, Slovenija, Mađarska, Slovačka, Češka, Austrija, Italija. Jel? Prema tome je njihov mentalni sklop je još uvijek negdje okrenut prema istoku. Što se vidi iz, dakle, iz jedne fascinacije Beogradom, pa pogledajte ove priče o povlačenju, dakle, tužbi za genocid, Dobro, to su narođenja koje stižu iz Beograda, to, to, gledajte, sad, no, to nemaju, tako Gledajte, oni nemaju... Nema gospodinja Pusić, nema gospodin Josipović pravo, niko im nije dao mandat da oni u čije ime, u ime onih koji su izginuli petnaest tisuća ljudi je izginulo za hrvatsku poginulo za hrvatsku dalo svoje živote za hrvatsku i sad dođe vesna pusić i ivo josipović i zoran milanović kažu mi ćemo povući tužbu za genocid ma nećete povući tužbu za genocid od kud vam to pravo od kud vam to pravo i neko netko stradao iz obitelji pa će, imate pravo na to znate kako onda vesna pusić to je doista doista apsurdno kaže ma da pristat ćemo tek Tek kad nam pokažu gdje su grobišta i gdje su pokopani e, ti poginuli i ubijeni ljudi. Jel? Znate na što me to posjeća? Imate ubojcu masovnog, ubije 5, 6, 10 ljudi, dođe policija, otkrije ga, nađe ga, aha, ti si taj. Dobro, nećemo te ni optužiti, nećemo te ni suditi, nećemo ti ni presuditi, samo nam pokaži gdje si sakrio žrtvo. To, to, to je doista absurdno. I ova vlada se igra, rekao bi, sa dignitetom i osjećajem ovog naroda i sa dignitetom domovinskog rata. Prema tome, ovo oko izolacije, da, možemo pričati o Lex Perkoviću, kako smo došli u izolaciju e, svoju vrstu, zahvaljujući tome, što... što lažu. Dobro, što stoji iza toga? Evo, svi ljudi govore, e, mislim, toliko javnost bruji o tome, e, naprosto više niko ne može nikome u javnosti reći da se iza toga te cijele priče neko ne štiti. Apsolutno, apsolutno. Gledajte, to je sad jasno više nego dan i mislim da su sve maske pale. Stvari vrlo jednostavno. Počet ćemo od toga, dakle, kad su oni uopće donijeli taj zakon koji nazivamo Lex Perković, nakon što je Njemačka ratificirala naš pristupni ugod. Dakle, nakon, kad si siguran da ćeš ući u EU, dva dana prije ulaska, ti izmišljaš taj zakon. Šta su, šta su dobili s tim zakonom? Odgodili su nešto šest mjeseci, iako su htjeli ispast veliki dečki, pa kao oni će, oni će ovaj zapravo to raditi po svome, oni će spriječiti, spriječiti jer oni mogu i sami, sami suditi. Dakle, eh, oni su prevarili Europsku komisiju, prevarili su našeg velikog saveznika, zaslužnog saveznika Njemačku, i normalno da su u svoj vrsnoj e, izolaciji. U Hrvatsku više niko ne voli zapravo dolaziti. Ništa se ne događa. Sa Hrvatskom niko ne voli raditi. Iz prije rečenih razloga, dakle, porezi, nekonzistentna porezna politika, gdje danas potpišete neki poslovni ugovor pod jednim kondicijama, jel, neku investiciju, a onda za tri mjeseca oni mijenjaju te kondicije, mijenjaju recite, recite mi iskreno, je li istina da zapravo ljudi izvani na neki način zbog neprovođenja ilustracije na Hrvatsku gledaju kao na zemlju koja je zapravo posljednja bastina komunizma u Europi? Je li to istina? Je li vam to neko rekao? Je li vam to neko stavlja pod nos? Apsolutno, bilo je tako. Bilo je li taki... to meritum radi čega ljudi je. na neki način nas gledaju a je, ipak malo drugačije? A nego... Gledajte, Hrvatska je riješila sa fašizmom i mi smo antifašisti ali Hrvatska nije riješila sa komunističkim zločinima i nije još uvijek dala pravu kvalifikaciju tog režima koji nazivamo socijalistički, komunistički i tako dalje. Kvalifikacija i zapravo i treba reći da to je isto tako bio zločinački režim. Dakle, koliko god Hrvatska mora biti antifašistička što ona jes, je. i jest, toliko Hrvatska mora biti i antikomunistička, odnosno antiboljševička jake su snage dakle, koje štite dakle, e, e, taj komunistički sustav. Zašto? Potekli su u njemu, e, dobro su živjeli u njemu, njihovi očevi su e, e, rekao bih imali određene dužnosti, funkcije u tom sustavu. es druge strane dr. Tuđman nije ponudio pomirbu i tu pomirbu su oni iskoristili tako da se provuku, rekao bih jel da prežive pod navodnicima u ono, materijalnom ja, smislu jel, e, nije bilo lustracije, i danas oni ilustiraju nas koji nikad nismo bili komunisti, koji smo uvijek bili za Hrvatsku državu. Ali samo da se vratimo na početak vašeg pitanja, to je jako bitno reći. Zašto se ovo događa sa Aleks Perkovićem, odnosno sa gospodom Perkovićem i Mustaćem? Oni pokušavaju zaštititi sebe, pokušavaju zaštititi, rekao bih, e, e, svoju strukturu razmišljanja, svoju ideološku strukturu a i nešto sasvim konkretno. Dakle, kad su se ta ubojstva događala nevinih hrvatskih ljudi, hrvatske sirotinje koja je išla raditi u Njemačku, Austriju, ne znam gdje, a gdje su bili izloženi e, teroru jugoslavenskih tajnih službi, udbe, kosa i ne znam koga sve ne. Koju u Njemačku nazivano tabene terorističkim organizacijama, apsolutno. da i to budemo jasni. Da? E, apsolutno. Dakle, šta njih brine kod gospodina Perkovića i Mustača? A to je otkrivanje te zapovjedne linije. Dakle, zapovjednici su stizali iz vrha partije. U Hrvatske, kom... Hrvatskog vrha partije? Tako je, i Jugoslavijskog. U centralnom komitetu Saveza komunista Hrvatske i Jugoslavije postojali su dakle, tijela, postale su komisije koje su odlučivale i donosile odluke o takvim egzekucijama. Prema tome, e, onda ćemo mi malo drugačije porazgovarati o pati koju oni nasljeduju. Jer oni se nikad nisu distancirali u Save za komunista Hrvatske. Najveći dokaz je za to što su preuzeli njihovu imovinu. Stotine i stotine tisuća kvadratnih metara te imovine je diljen Hrvatske e, raspoređeno i oni, i oni njome disponiraju. Čija je to imovina? Zašto je ona partijska? Zašto je ona imovina države Hrvatske? Pa vidjeli ste ovaj slučaj sa Radmanom gore, gdje on kupuje kuću od, od patije. Dakle, mislim, to je, to je priča za, za državnog odvjetnika, možda ne za čak ovu emisiju. E, prema tome, u tome je problem. Ta patija njihova koju oni nasleduju više nije samo lopovska, što žele oni nama prikrpati, jer ne samo da su krali u suvremenoj Hrvatskoj državi, a to će e, na dolazeće vrijeme dokazati kad dođemo na vlast, nego su sustavno 45 godina uništavali maternalno Hrvatsku državu i tjerali Hrvate van. A i još ova dimenzija, da su te iste Hrvate koji su se drznuti, drznuli voljeti svoju domovinu, ubijali. Prema tome oni su i zločinačka organizacija bila, a današnji ovaj SDP ili kako ga možemo nazvati, ovaj, nikad se nije distancirao od toga. Nikad se nije distancirao od ikona komunističkog sustava. Kad su oni osuđili? Da li su se oni ispričali hrvatskom narodu? Što SDP, pod vosom Račana, što su 25.6.1991. godine napustili Hrvatski sabor kada je Hrvatski sabor izglasavao neovisnost Hrvatske države. Da li su ispričali Hrvatskom narodu? Da li je ikad Milanović, Račan, da li su objasni zašto su to napravili? Da li su ispričali što jedna od njihovih članica tamo traži da se osim Hrvatske himne, već kad postoji Hrvatska država treba pjevati i jugoslavenska himna zato jer je ona i, i ta himna njima draga. Da li su se ispričali zbog toga? I zato ja tvrdim, odgovorno tvrdim da mi danas u Hrvatskoj nemamo zelu socijaldemokraciju. Mi nemamo zelu ljevicu, ja bi volio da imao zelu ljevicu, ali domoljubnu ljevicu, ljevicu kakva postoji u zapadnom svijetu. Mi imamo jugofiliju i jugonostalgiju i zato imamo ove probleme koje imamo. Zato imamo ovu orijentiranost prema istoku, a ne prema zapadu. Iako smo već formalno mi, dakle, dio Evropske unije, mi pripadamo, to je rekao bih jednoj srednjoevropskoj vertikali, I, i pripadamo i mediteranskom, i mediteranskom dakle. bazenu, to volim reći. Naravno, mi moramo biti ponosni na to i razvijati tu naše komparativne prednosti. A ne stalno se vraćati šta misli Nikolić. Pa šta mene briga šta misli u ovom momentu gospodin predsjednik Republike Srbije Nikolić koji sebe naziva e, Četničkim vojvodom? I onda mu naši nose tamo učbenike hrvatskih učenika da vidimo je li on zadovoljan tretmanom e, e, srpskih operacija u Hrvatskoj, što ih nazivamo četnicima i teroristima. Da, nije A? tragično, bilo bi komično. E, Poštani gledatelji, gledate večeras nadahnutog Tomislava Karamarka, predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. Mi ćemo se odmoriti, predahnuti i uzdahnuti uz jedan EPP blok. Nakon toga smo ponovno u studiju, imamo sijaset novih tema koje nisu iz preznice. Ostanite uz nas.